poduzetništvo je za mene u ovom trenutku jedna velika motivacija. To bi bio najdiplomatskiji odgovor koji bi imala. Znači, od jutra do navečer govorit sam sebi da je to nešto što želiš, da je to nešto u što vjeruješ i da je to nešto što si htio, što si uvijek imao kao san i sad se ostvaruje i zapravo je niz mogućnosti u kojem se smjeru to poduzetništvo, nazovimo ga tako, može razviti, a zapravo se kreće od toga da rješavate problem za problemom, da ne gubite nekakvu snagu, volju i motivaciju i da u svemu tome gledate pozitivno na stvari, pozitivno poduzetno i da idete naprijed. Ovim što radim ja sam i više nego zadovoljna. Ja velim, niko se od rada ovakvog našega neće obogatiti, ali ako ti možeš lijepo živjeti, evo odeš, odrežiš dvije šalate, uzmiš si tamo, ne znam, glavicu kelja ili nešto, iskuhaš ručak, znači nešto si prodao, dobije si neke novce, savršeno, ne može biti bolje, nema stresa, nitko te ne ljuti, biljke su uvijek tu i uvijek su vesele kad ti dođeš, znači sve je dobro, ne može biti bolje. Temeljnu vrijednost, ono što ja smatram, to je korektan odnos prije svega sa poslovnim partnerima, znači i dobavljačima i kupcima, a i tu je ono što je najveća snaga su naši radnici. Mislim da jedino na taj način možemo ostvariti dugoročni uspjeh. Ja umjesto da sam, to možda neće se svakome prihvatiti tu priču, ali ja umjesto da sam išao na godišnje odmore i razno razne stvari, ja sam sav višak novca, sav profit prebacivo u moja putovanja i to je sigurno 3-4 godine trajalo i nije bilo nikakvog efekta. Efekt sad dolazi. Znači, ako se želiš baviti nečime, bilo kojim poslom, a pogotovo vinom, vino je umjetnost, a i svi ostali poslovi mogu biti i umjetnosti, to moraš raditi sa strašću, bez strasti. Mislim da nema smisla.